Odjel dječjeg likovnog stvaralaštva Galerije umjetnina Slavonski Brod 15. godinu za redom priređuje izložbu učeničkih radova osnovnih škola Brodsko-posavske županije. I ove godine u suradnji s nastavnicima likovnog odgoja i učiteljima razredne nastave pozivu se odazvalo 17 škola. Na natječaj djeca su poslala ukupno 214 radova na zadanu temu, likovni doživljaj i pjesme, zaspale su boje posijane po livadama, Marije Korać, Rukavine. Da bi nekako spojilo se likovnost i poetska riječ, što je izrazito važno, i da bi nekako došlo do nadahnuća. Jer svaki rad, sve ono što se, svako stvaralaštvo, jedan mali poticaj dodatni često je potreba, ne baš uvijek, ali često. Znači, ovdje je nama tematika zima. Zima u Brodsko-posavskoj županiji, sve da ne kažem na svom mjestu, zastupljeno je više manje kako treba, tako da nije ono, nema kiča, usudilo bih se reći, nego je to jedna fina, lijepa, likovna prezentacija koja u svakom slučaju zaslužuje pozornost. Da na taj način se približavamo zimskoj čaroli. U sklopu programa otvorenja zimske izložbe proglašeni su najbolji učenički radovi. Njih 18 može se pohvaliti iznimnim slikarskim vještinama. Jedna od nagrađenih je učenica Julka koja obožava slikati, a ovo joj nije prvi put da se prijavila na natječaj. Prošle godine me isto nastavnica prijavila, ali nije moj rad ništa osvojio. Ove godine je nešto osvojio i ja obožavam slikat. Kad imamo neki slobodni sat, stalno crtam nešto. To mi je zabavno. Tradicionalna izložba koja već 15 godina promiče likovno stvaralaštvo kod najmlađih postavljena je u likovnom salonu Becić i traje do sredine siječnja.